Dobro večer. Gledate Proces. Prošlo desetljeće u Hrvatskoj nije bilo manje lopovsko od ovog. Razlika je ipak u tome što glavni akteri financijskih malverzacija gotovo nikad nisu otkrivani i kažnjavani. Zanimljiv primjer je slučaj falsificiranih računa za štete koje je splitsko-brodarsko poduzeće Jadroplov ispostavljalo lokalnoj podružnici Croatia osiguranja. Slijedi nevjerojatna priča za koju se splitski općinski sud dugo pravio da ne postoji. Sve je počelo 1996. kad je tadašnji član uprave za financije i kadrovsko-tehnički sektor Jadroplova Zvonko Toula zatražio od Croatia osiguranja da im za račune za štete ispostavljane proteklih godina isplate oko 3,5 milijuna dolara. I kada sam ja došao direktoru i ljudima odgovornim u Croatia osiguranju u filijala Split, da ih pitam zašto mi ne možemo naplatiti 3,5 milijuna dolara, onda su mi odgovorili da se radi o falsifikatima koji ne mogu biti plaćeni. Toula je, kaže, tad doznao, a zatim se i osobno uvjerio, da se u Jadroplovu u prvoj polovini 90-ih godina kopirni stroj koristio često i protuzakonito. I još zanimljivije, da neki ljudi u splitskom Croatia osiguranju pokušaje prijevare nisu smatrali problemom, nego su, kao u ovim odgovorima na zahtjeve Jadroplova, reagirali s humorom. Unatoč kvalitetnom kopiranju, nećemo vam isplatiti ovaj zahtjev. Toula je, kaže, upozorio nadzorni odbor. Većina odštetnih zahtjeva Jadroplova prema Croatia osiguranju od 1992. do 1996. godine je krivotvorena i odnosi se na nepostojeće ili višestruko uvećane štete na brodovi. Jedan od računa koji je podnijet na naplatu, to je ovaj od, ne znam, možete snimiti, 625 000, a pravi original kada dođete u knjigovodstvo Jadroplova koji je proknjižen kao trošak je 288 000 dolara. To je ovjereno kod javnog bilježnika. Znači, na taj način je falsificirano oko 10 milijuna dolara računa. Kad se odbiju franšize i sve skupa, onda se naplatilo 4,5 milijuna dolara od Croatia osiguranja odštetnih zahtjeva koji se temelje na falsificiranim računima. Neki članovi nadzornog odbora zatražili su istragu, ali je prema odluci većine ona odgođena. Toula je zbog svojeg neslaganja s tim opozvan i sve bi se zaboravilo da istu stvar nije otkrila i financijska policija. Sve skupa to je zapravo ustanovljeno u nalazu financijske policije iz 1998. godine i odmah je podignuta kaznena prijava od strane financijske policije. I taj proces je tada započeo. Kako je? Tada je započeo taj proces. Istraga je trajala 2 godine. To su crno-bijeli, vrlo jednostavni dokazi. I dignuta je optužnica 2000. godine. 1999. Toula se vratio u Jadroplov kao predsjednik uprave. Njegov prethodnik, bivši generalni direktor Jadroplova Nikša Giovanelli i još jedan zaposlenik Jadroplova optuženi su za prijevarne aktivnosti, ali od 2000. do 2007. procese na Splitskom općinskom sudu nije pomaknuo s mjesta. Niti jedan od njih dvojice nije želio komentirati priču za proces. U međuvremenu, Toula je ponovno otišao iz Jadroplova i dalje ga zanima ishod ovog sumnjivo sporog procesa. Ono što je zapravo jako sumnjivo u cijeloj toj stvari je da se radi o najjednostavnijem mogućem primjeru falsifikata. Znači, ne trebaju nekakve velike ekspertize da se provode. Postoje 2 nalaza financijske policije da se radi o falsificiranim računima i postoji rezervacija u bilanci Jadroplova koja mora i dužna je platiti, vratiti Croatia osiguranju novac koji je naplatila na osnovu falsificiranih odštetnih zahtjeva. Od listopada 2002. novi je predsjednik uprave Jadroplova Stjepan Papić. On se, naravno, ne žali na sporost sudstva i ne može reći jesu li točne tvrdnje o krivotvorenju, koje se, ako se, zbilo prije njegova dolaska na čelo tvrtke. Pa meni je teško reći jesu li istiniti ili ne. Činjen za jedan sudski postupak ili proces je u tijeku već 15 godina, prema tome sud će presuditi. Jadroplov posljednjih godina plovi sve uspješnije, pa je i logično da ne požuruju rješenje spora. Ali Papić nam je potvrdio da Jadroplov ima oko 4,5 milijuna dolara pohranjenih za slučaj da spor izgube i da osiguravatelj pokrene postupak naplate štete. Što je točno, mi imamo rezervirani iznos od 4,5 milijuna dolara. Promjena suca na Splitskom sudu prije 2 godine bila je uspješna. Nova sutkinja od tad je održala 14 ročišta. Ali jesu li nestrpljivi u Croatia osiguranju, koje je, ako je optužnica točna, oštećeno za velik novac?
Ondašnji i današnji direktor sektora za pomorsko osiguranje kaže nemamo pojma čemu i zašto se sudi. Nama ne nedostaje nikakvih 4,5 milijuna dolara. Pitate me, nisam ja pokrenuo sudski spor, niti ga je Croatia osiguranje pokrenuo sudski spor i mi nikad nismo, niti ja ne znam na temelju čega se vodi taj, na temelju čega se, šta se stavlja na teret osobama u sudskom sporu i koliko ih se tereti da je nekog uskratio, mi tih potraživanja za štete koje su predmet sudskog spora mi nemamo. Zaninović nam kaže da oni nisu platili nikakve krivotvorene račune. U duhu zanimljivo blagonaklonog odnosa prema Jadroplovu, oni ne govori o krivotvorenju, nego samo o 22 štete za čiju likvidaciju nije bilo dovoljno dokumentacije. Sasvim slučajno, ispalo je da je sličan iznos koji je na ime te 22 štete Jadroplov tražio od Croatia osiguranja, upravo njoj dugovao na ime premije. Tako su oni međusobno prebili dugove, u mirnom dogovoru i bez okrivljivanja za prijevaru. Čudi ga Jadroplov koji na računu čuva milijune dolara. To je jedan apsurd. Kako on može imati 4,5 milijuna dolara štete da će Croatia potraživati, a mi smo isplatili dvije i ne znam koliko, ono što smo prebili sa premijom koju oni nama duguju. Mi, eventualno, ako je došlo do toga što bi mi njih mogli potraživati, to je iznos koji smo mi za te štete platili, odnosno kompenzirali sa dugujućom premijom. Zvonko Toula misli da je dogovaranja i međusobnog prikrivanja mutnih poslova u ovom slučaju previše. Da je sve tako jednostavno, ne bi bilo ni suđenja, niti potrebe da Jadroplov u rezervi drži baš tu svotu novca. Taj sporazum zapravo je samo bila kompenzacija gdje vi svoja legalna potraživanja za premije kompenzirate sa falsificiranim računima, znači kao da ste platili u gotovini falsificirani račun. Tako da taj sporazum nema, i to je naglasila financijska policija u odgovarajući na žalbe Jadroplova, i to u više navrata, da zapravo taj sam sporazum, posebno pošto se bazira na nevjerodostojnim ili falsificiranim fiktivnim računima, znači falsificirane dokumentacije, sam po sebi nema nikakvu pravnu valjanost. Nije točno. Nije točno. Taj likvidacija šteta, ponavljam, nije vršena na temelju falsificiranih računa, nego je likvidirana po principu nepopravljenih šteta. A princip nepopravljenih šteta se ide za time da se nadoknađuje iznos, ne po računima, dokumentacije nije ni bilo potrebne, kompletne, nego po saznanjima koliko pojedini dijelovi i koliko troškovi popravka koštaju i na taj način se likvidira šteta. Na splitskom nam sudu kažu da je postupak pokrenut pa će i završiti bez obzira na to što mogući oštećeni misli da nije oštećen. Obilježja kaznenog djela iz kaznene prijave dovoljna su da sud po službenoj dužnosti pokuša otkriti je li tko, koga i za koliko prevario. Nakon što je 7 godina marljivo radio baš ništa po ovom pitanju, dobro je da se sud sjetio čemu služi. Možda rasplet afere za koju njezini akteri tvrde da i ne postoji, doznamo i prije 2017. kad bi nastupila zastara. U sljedećoj priči ne govorimo o milijunima dolara, nego o borbi jedne male obitelji s cijelim glavnim gradom. Točnije, s gradskim institucijama koje u Zagrebu imaju uhodanu praksu ignoriranja zakona, kad im je to u interesu. Kakav su...